Primorsko-goranska županija danas bilježi 338 novooboljelih, a preminule su 4 osobe. Prosječan broj novooboljelih u protekla 2 tjedna u blagom je padu, a manji je i broj hospitaliziranih. U KBC-u Rijeka zalihe krvi su na kritičnoj razini. Do kraja tjedna organiziraju se akcije prikupljanja svih krvnih grupa osim nula negativne. U prva tri mjeseca ove godine na području županije nepropisna brzina bila je uzrok 121 prometne nesreće. Samo u travnju 4 su osobe smrtno stradale. Uskoro kreće izgradnja nove osnovne škole u Marinićima. Projekt vrijedan 80 milijuna kuna financirat će Primorsko-goranska županija i općina Viškovo. Vrijeme sutra djelomice sunčano te nestabilnije, sredinom dana uz mjestimičnu kišu i pljuskove. U Primorsko-goranskoj županiji danas je zabilježeno 338 novooboljelih te 209 ozdravljenih osoba, što čini ukupno 3039 aktivnih COVID-19 slučajeva. Ipak prosječan broj novooboljelih u protekla dva tjedna stagnira. No, međutim, još uvijek to nije onaj željeni pad. Ono što također svjedočimo da u proteklom tjednu došlo je do zaustavljanja porasta broja bolnički liječenih. Ta je brojka sa 50 pala na 20 hospitaliziranih osoba, što naglašavaju u stožeru da je nadu da situacija kreće na bolje. Možemo reći da što se tiče umrlih, da u Primorsko-goranskoj županiji imamo prosječno u postotku dvostruko manje učešća umrlih u odnosu na broj ukupno novo zaraženih, ukupno oboljelih, što isto govori u jednoj dobroj organizaciji zdravstvene zaštite. Ukupan broj hospitaliziranih u KBC-u Rijeka je 218, dok se na respiratoru nalazi 15 osoba. Tijekom jučerašnjeg dana preminule su 4 osobe. Alarm za uzbunu upaljen je u KBC-u Rijeka. Zalihe krvnih pripravaka daleko su ispod donjih granica i potrebno ih je hitno nadopuniti. I ovom prilikom bih naglasila da se radi po prvi puta o nedostatku svih krvnih grupa izuzev nula negativne. Tako da evo molila bih sve naše dobrovoljne davatelje, ali isto tako sve zdrave ljude dobre volje od 18 do 65 godina da dođu, da nam pomognu. Pozivu se priključuje i Crveni križ Rijeka koji uz Riječki KBC organizira akciju. Ovim putem pozivamo sve darivatelje da se uključe, da se odazovu na KBC. Posebno pozivamo mlade koji još uvijek nisu darivali da se uključe tu humanu obitelj. Evo, za njih koji prvi put daruju pripremili smo i poseban znak pažnje. Iz KBC-a potencijalne darivatelje koji su preboljeli koronu upozoravaju. Znači, treba proći 28 dana od zadnjih simptoma bolesti ili negativnog PCR testa. Dakle, svi ljudi su dobrodošli, mogu nam se isto tako javiti i na telefonu koliko imaju bilo kakve nedoumice. Akcija darivanja krvi provodi se u Kliničkom zavodu za transfuzijsku medicinu pri KBC-u Rijeka. Poliklinika na drugom katu i to danas i sutra do 19 sati. Radimo znači od 8 do 19. U petak za sada ćemo raditi do 15, međutim ukoliko bude potrebno i ne prikupimo dovoljno, onda ćemo i u petak produžiti, o čemu će onda javnost biti informirana. Osim u KBC-u Rijeka, darivati krv može se i putem akcija Crvenog križa Rijeka. Sljedeća je na rasporedu već u subotu i to u prostorijama Luke Rijeka od 9 do 12 sati. Ovaj je motociklist tek jedan od sudionika u prometu koji je prekoračio maksimalnu dozvoljenu brzinu od 50 km na sat. Za taj prekršaj novčano kažnjen s 500 kuna. Skoro svaka četvrta prometna nesreća se događa upravo zbog nepropisne ili neprilagođene brzine i upravo zbog toga ovaj prekršaj je u fokusu već duži niz godina. U prva tri mjeseca ove godine na području Primorsko-goranske županije nepropisna brzina bila je uzrok 121 prometne nesreće. Samo ovog mjeseca 4 su osobe smrtno stradale. Bojim se naprosto kad završe sve ove mjere da će ponovno doći do svojevrsnog opuštanja. I evo, apeliram na sve vozače da zaista vode računa o tome, a posebno što se tiče mladih vozača, ovdje je prisutno i neiskustvo. Ako je tu i brzina, a često puta i alkohol i neka druga sredstva, onda to
to zaista dovodi do tragičnih posljedica. Oštri zakon, odnosno više novčane kazne, donekle su polučile rezultate. Prošla godina završila s najmanjim brojem smrtno stradalih u Hrvatskoj, no u Primorsko-goranskoj županiji, koja je također imala pozitivni trend posljednjih godina, u 2020. je bilo više žrtava u prometu. Samo je u kolovozu živote na cesti izgubilo 8 ljudi. 2020. godine Primorsko-goranska je zabilježila 21 smrtnu posljedicu u prometnim nesrećama, što je povećanje za 4 poginula u odnosu na 2019. kada smo imali 17 poginulih. Dakle, na ukupan broj stanovništva u Primorsko-goranskoj županiji to je 7,1 poginuli na 100.000 stanovnika. Do ponoći će u Primorsko-goranskoj županiji trajati 24-satna akcija nadzora brzine vozila, koje se istovremeno provodi u svim zemljama Europske unije. Neke od lokacija za nadzor brzine predlagali su i sami građani. Radovi na dogradnji obale i izgradnji obalne šetnice u Mošćeničkoj Dragi privode se kraju. Riječ je o najvećem projektu Županijske lučke uprave Opatija-Lovran Mošćenička Draga, kojeg ova lučka uprava provodi sa tamošnjom općinom. Radi se o ovom obalnom dijelu koji je dosta interesantan. Produženje od 25 metara na onaj stari dio i 61 metar ovog novog dijela, s čime smo dobili 86 metara nove obale. Prva faza uređenja luke Mošćenička Draga projekt je vrijedan oko 10 milijuna kuna. Primorsko-goranska županija u projektu participira iznosom od 2 milijuna 450 tisuća kuna. Tu je i ministarstvo koje je normalno pratilo i tu se zahvaljujem ovim putem i normalno općina Mošćenička Draga koja je stvarno obilato stala financijski iza tog projekta i normalno tu smo i mi na kraju kao Županijska lučka uprava. Riječ je o generacijskom projektu kojeg se gradi u Mošćeničkoj Dragi, naglasio je župan Komadina. Ove rive se nisu dirale 70-80 godina. Danas je dobivena nova riva sa tendencijom nastavka ovdje još prema moru sa lukobranom budućim, koji bi zatvorio ovaj dio vale sa izlaskom ceste gore na gornju cestu. Druga faza projekta vrijedna je oko 45 milijuna kuna, a projekt bi se trebao financirati iz EU fondova i obuhvatio bi izgradnju 2 lukobrana. Da zatvorimo postojeći mandrač i da ti lukobrani budu privezeći za te nekakve nove brodove, a unutar tog vanjskog područja bi se mogli privezati veći ribarski brodovi. Završetak radova prve faze dogradnje obale planira se do 15. lipnja, a nova će riva postati mjesto okupljanja svih mještana i posjetitelja ovog ribarskog mjesta i omogućiti razna događanja tijekom turističke sezone. U Mariničima u blizini radne zone Blažići uskoro kreće izgradnja nove osnovne škole Marinići. Općina Viškovo se može pohvaliti pozitivnim demografskim trendovima i izgradnja ove škole zasigurno će rasteretiti najveću županijsku osnovnu školu Sveti Matej Viškovo. Nova osnovna škola protezat će se na 20.000 četvornih metara i osim škole ovdje ćemo izgraditi i rekonstruirati dvije prometnice i novu parkirališnu površinu. Izgradnja će obuhvatiti 4 etaže površine 6.200 metara kvadratnih. U suterenu će biti smještena sportska dvorana i dvorište. Novu će školu pohađati 500 učenika u 16 razrednih odjeljenja, te će biti omogućena i jednosmjenska nastava. Izuzetno moderna, po državnom pedagoškom standardu. Dobili smo suglasnost Ministarstva znanosti i obrazovanja. U tijeku je priprema za javnu nabavu i očekujemo vrlo brzi početak radova. Investicija je vrijedna 80 milijuna kuna koju će u jednakim omjerima financirati Primorsko-goranska županija i općina Viškovo. Priprema ove investicije je trajala dugo, financijski je bila vrlo zahtjevna. Do sada smo u samu pripremu projekta uložili 3,7 milijuna kuna. Mislim da je županija pratila projekt sa 1,5 milijun kuna. Naši klinci u Viškovu će imati ovdje sjajne uvjete. I županija evo nastavlja projektima u obrazovanju, to je samo jedan u nizu i veselimo se zapravo da krenemo sa radovima. Škola Sveti Matej je škola sa najvećim brojem učenika.
i mi smo oko 920 učenika trenutno pohađa i svoje godine se povećava i sada nam predstoji zaista jedno novo razdoblje, veseli nas nova škola. U protekle 4 godine županija je izgradila 4 školske sportske dvorane u Baški, Puntu, Hreljinu i Dražicama, podsjetio je župan Komadina. Potpuno su rekonstruirane 3 škole, dograđene su 3 škole plus 8 škola u energetskoj obnovi, kao i 3 srednje škole u regionalnim centara konkurentnosti. Nabavljeno je 5 vozila za naše učenike. Početak radova na novoj školi u Marinićima planira se u drugom dijelu godine, a završetak projekta se očekuje tijekom 2024. godine. Bog, ja sam Marko Filipović, vaš novi gradonačelnik. Prije svega Riječanin, Primorac, rođen i živim u Rijeci cijeli život, poznajem svaki kutak ovog grada, dugo u radnom vijeku u poduzetništvu, zadnjih 8 godina zamjenik gradonačelnika, profesionalno u politici zadnjih 8 godina. Osnovna kvaliteta dobrog gradonačelnika je da sluša svoje sugrađane, da grad vodi i da donosi odluke. To je bilo vrlo dinamičnih 8 godina, od 2013. do 2020. Praktički smo 1.7.2013. Hrvatska ušla u Europsku uniju i meni je drago da je Rijeka iskoristila tu svoju šansu, jer se Rijeka uvijek razvijala kada je bila dio širih zajednica. Nismo se uvijek slagali u svemu, ali smo nalazili kompromise između nekih naših stajališta, no nastojali smo voditi grad onako kako smo najbolje znali. Zamjenik gradonačelnika definiran je zakonom, no njegove ovlasti naravno proizlaze iz ovlasti gradonačelnika. Bira se na izborima zajedno sa gradonačelnikom i u tom okviru on može savjetovat, može predlagat, ali konačnu odluku naravno donosi gradonačelnik. Napravi malo džir, med ljudi je... Pa tu sad snimam nešto, napravit ćemo džir. Ugasi to. Će biti novi gradonačelnik Rijeke? Nego čekaj, ti boji od njega. Aj, Lampi, čao. Dobar. Nije sve idealno, ali u okviru mogućega i u hrvatskim okvirima to je jako dobro. Budućnost Rijeke je otvorenost ka Europi, ka novim idejama, ka jednoj kreativnosti, prije svega Riječanki i Riječana i svih onih koji u ovom gradu vide svoju budućnost. Politika je borba za vrijednosti koje zastupamo, u ovom slučaju borba za socijaldemokratske vrijednosti koje su u ovom gradu, rekao bih, ukorijenjene. Isto tako je to i briga o sugrađanima, o gradu, o funkcioniranju grada i o svemu onome što je ljudima bitno. To nije samo kolodvor, to je cijeli kompleks u kojem je najmanji dio kolodvor. Ja sam diplomirani inženjer građevinarstva, pa onda sagledavam to u tom kontekstu. On košta 50 miliona eura i mi smo procijenili da ne bi bilo dobro u ovom trenutku zaduživati dodatno grad za izgradnju. Morat ćemo pronaći privatnog partnera. Kompleks Zapadne Žabice moramo završiti i napraviti u naredne 4 godine. Šetnje i planinarenje je nešto što me u zadnje vrijeme okupira. Prošao sam gotovo cijeli i Krk i našu okolicu, sve ove naša brda i gorja u okolici Rijeke i naravno ljeto nastojim iskoristiti da čim više boravim uz more i na moru. Osnivanje gospodarskog savjeta, šetnica od Lučice na Kantridi do Preluka, suradnja sa centralnom državnom vlašću vezana uz velike riječke projekte. Niz je zajedničkih projekata koje smo pokrenuli, ali niz je zajedničkih projekata koje treba dovršiti. Zadnja dva su gradnja školske sportske dvorane medicinske škole i obnova travnjaka na Ininom igralištu i nadam se da će ta suradnja kroz konkretne projekte biti još bolja nego što je bila do sada. Njena otvorenost i jedan urbani mentalitet kojeg smo uspjeli sačuvati i bogatstvo je naravno živjeti uz more,
svako jutro se probuditi i pogledati naš prekrasni Kvarner. Dva nova vrtića prioritet. Prioritet je da svako dijete kojem oba roditelja naravno rade u Rijeci u ove 4 godine nađe svoje mjesto u vrtiću. Stanogradnja je jedan isto tako od sastavnica programa i mislim da tu moramo napraviti dodatni iskorak ka gradnji stanova za najam, ali isto tako i određene demografske mjere u povećanju naknade za novorođenu djecu. Nikola Ivaniš, dugogodišnji i suradnik, doktor, i mislim da u ovoj kombinaciji čak možda i izgledni protukandidat u drugom krugu. Marin Miletić nastupa sa dosta desne pozicije za koju mislim da u Rijeci nema previše šanse da igra ozbiljniju ulogu u riječkoj politici. Katarina Peović, profesorica i saborska zastupnica koja nastupa sa dosta ekstremnim lijevim stavovima. Možda joj to bude dovoljno da uđe u vijeće, ali ne u ozbiljnu bitku za gradonačelnicu. Nadam se da će Rijeka biti dom mnogih mega jahti i jedan hub koji podrazumijeva mnogo šire djelatnosti. Kantrida je nešto o čemu naravno možemo razgovarati uz naravno asistenciju i privatnog investitora. Pozivam sve Riječanke i Riječane da u prvom i drugom krugu izbora podrže listu predvođenu SDP-om i mene kao kandidata za riječkog gradonačelnika. Vidimo se na izborima 16.5. Porazna je činjenica kako se Primorsko-goranska županija nalazi na tek 17. mjestu u Hrvatskoj po broju zaposlenih, a druga smo najbogatija županija u državi. Istaknuli su kandidati okupljeni oko platforme Da štima svima. U proteklih 2 godine u okviru dakle pandemije susreli smo se s rastom od 50% porasta dakle nezaposlenosti i time svakako se svrstavamo po negativnim, nažalost, trendovima na sam vrh dakle hrvatske ljestvice. Kako bi zaustavili negativan trend, kandidati obećavaju zapošljavanje u prerađivačkoj industriji, turizmu, prijevozu i skladištenju, ICT, plavo, zeleno i silver industriji, te novim radnim mjestima u izvozu i stranim tvrtkama. Da bi taj problem riješili, mi hitno moramo zaposliti veliki broj nezaposlenih, znači za tih 10.000 ljudi moramo naći bar 8.000 radnih mjesta u 4 godine. Za nova radna mjesta potreban je prostor, a njega nalaze u aktiviranju poslovnih zona. Tu govorimo o nekima koje će se relativno brzo aktivirati, to je poslovna zona Bodulovo, poslovna zona koju željno čekamo u centru našeg grada, to je Metropolis. Tu se otvaraju prostori za 2.000 do 4.000 radnih mjesta, a naravno treba aktivirati sve ostale poslovne zone koje postoje u našoj županiji, tu mislim i na Kukuljanovo i na poslovnu zonu koja je u Matuljima. Županija je u 10 godina izgubila 14.000 stanovnika, a taj se trend podhitno treba zaustaviti. Pozivamo svih da promijene stvari već za nešto više od mjesec dana, a mi ćemo 1.6. uhvatiti se posla i grad učiniti drugačijim. Završena je druga faza uređenja interpretacijskog Moho centra u Voloskom, posvećena hrvatskom velikanu Andriji Mohorovičiću. Prije 1.5 godine centar je za javnost bio otvoren u prvoj fazi koja prikazuje životni put, dok je u drugoj fazi uređen dodatni prostor s interaktivnim prikazom eksperimenata slavnog znanstvenika. I uskoro ide treća, a treća faza obuhvaća upravo ono najvažnije, a to su radovi Andrija Mohorovičića, da vidimo na čemu je radio, da se posjetitelji upoznaju i mislim da će najzanimljivije biti upravo simulator potresa, što je danas jedna aktualna tema. U Moho centru će se organizirati i popularno znanstvena predavanja, no uz edukativni važan je i turistički značaj centra, čije je uređenje s 480.000 kuna poduprlo Ministarstvo turizma. Naš cilj i naša vizija da kad završimo i treću fazu Moho centra, imat ćemo turističke grupe, dolazit će u Voloskom, prošetat će onim lijepim dijelom Voloskoga, posjetit će sve ove centre koje imamo ovdje, galerije, Moho centar i nakon toga završiti negdje u nekom poznatom vološćanskom restoranu. Nasljeđe Andrije Mohorovičića, koji je u Voloskom rođen 1857. do sada nije bilo dovoljno valorizirano.
Otvaranjem interpretacijskog centra, koji će u svojoj trećoj fazi dobiti i seizmograf, uređaj za mjerenje jačine potresa, to će se promijeniti. I bit će to nezaobilazna postaja svih turista, istaknuo je Dujmić. U Istarskom narodnom kazalištu održana je premijera predstave Makijavelijev Vladar, redatelja Jasminka Balenovića. U novoj predstavi INK glume Luka Juričić i Luka Mihovilović, a glazbu potpisuje Teodor Tijani. Makijavelijev Vladar, autora Garya Gravesa, američkog redatelja i pisca kazališnih komada, proizveden je 2010. godine u kazališnoj kući u Berkliju, koja većinom prikazuje i producira avangardne kazališne drame. Ova je predstava odmak od onoga što INK inače ima na repertoaru, a tome je donekle doprinjela i korona zbog koje se tragalo za formom s malo glumaca. Tako je redatelj Jasminko Balenović, naš stalni suradnik, neko će reći i kućni redatelj, predložio da radimo to djelo suvremenog američkog redatelja, dramskog pisca i jednog od direktora američkog kazališta u San Francisku. Nemojte, molim vas. Maestro Machiavelli. Jo, tako mi je drago što vas napokon vidim. U današnje vrijeme važno je pronaći adekvatne kazališne izazove, rekao nam je redatelj predstave Jasminko Balenović, te pojasnio. Listajući literaturu su naši novi teksti, bila je to zaista ljubav na prvi pogled i nešto drugačije od onog što sam radio u posljednjih godine u INK-u i suvremeno po tematici, opet kazališno i po tipu i da je pseudohistorijski komad i tako. Tekst sadrži posvetu Lorencu II. De Mediciju, unuku Lorenca Veličanstvenog, i jasno izražava Makijavelijevu namjeru da ga posveti i daruje mladom Lorencu, novom vladaru Firence. Ovu dvojicu likova utjelovljuju Luka Juričić kao Makijaveli i Luka Mihovilović kao Lorenzo. A dovoljno je reći da je od nepobjedivog čovjeka kakav je bio ostala samo ljuska. Kroz ovaj tekst, kroz taj njihov odnos Makijavelija i Lorenca i njihove stavove i viđenja na politička zbivanja u Firenci, a to se može stvarno primijeniti na bilo koji grad na svijetu ili bilo koju državu, koliko je to zapravo točno i koliko zapravo svaki od njih ima neki, kako bi rekli oni, point, cilj, neku istinu, i svako se bori za svoju istinu u tom trenutku. Za obojicu glumaca ova je predstava bila nešto prilično drugačije u odnosu na ono što inače rade. Silovan, ludilan, za zabavu, za igru. Potpuno drugačiji tekst, drugačiji izazov, drugačija tematika, pristup. Potpuno je sve bilo onako kompliciranije, teže, a za nas glumce u neku ruku to je stvarno blagoslov. S vremena na vrijeme dobiti ovakav projekt. Neću jabuku nazvati narančom jednostavno jer ne volim crvenu boju. Jabuka je jabuka! Kostimografkinja predstave je Desanka Janković, oblikovatelj svjetla Elvis Butković, inspicijent Manuel Kaučić, a scenografiju je napravio Goran Šaponja u suradnji s redateljem. Tekst je prevela Ingrid Damijani Einwalter.